se da ćete i vi tijekom ove večeri pokušati i uspjeti u sebi naći odgovore na pitanje zašto pišem ili zašto sebe nekada pronalazim upravo u umjetnosti. Sigurna sam i sigurne smo da među vama svima, a ne samo među ovom trojicom, ima umjetnika koji mnogo toga mogu pokazati i žele, pa evo možda baš današnja večer bude i njima ohrabrenje za to. A sada onaj malo službeniji dio, najavljam Mirjanu Komadinu koja će nam predstaviti prvog pjesnika večeras, to je Borivoj Malčić Šenoa. Evo vidimo i poveznicu sa, o tome će nam možda nešto više Mirjana reći. Nakon toga Dajana Grgantov koja će predstaviti umjetnika iz Malinske, Ivana Cara, te moja malenkost posljednjeg večera s Matea Balabana. Uživajte!